Neskulturni gosti i gošće. Bahati, nepristojni, osorni, oholi. Džumbe! Ludi, trampljavi, čapljavi. Ma navijem te na... Grubi! Ej, jel može to malo kulturnije? Kulturni gosti ili gošće. Fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskrićavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće. Otvorenjem izložbe Moj brat August, persona non grata, i izvođenjem izabranih dramskih fragmenata iz njegove Careve kraljevine u izvedbi studenata treće godine Akademije dramskih umjetnosti uz mentora Bornu Baletića u Kulturno-informativnom centru u Zagrebu sutra u 19 sati počinje dvodnevni multimedijalni događaj August Cesarec – Argumenti za revoluciju. Prigodno na dan oslobođenja grada Zagreba počinje omaž književniku, publicistu, prevoditelju, ali i vrlo politički, rekla bih antifašistički angažirane osobe, što ga je u turobna i mračna vremena nezavisne države Hrvatske odmah praktički na njenom početku koštalo života. Strijeljanje naime u ljeto 1941. na Dotrščini, nakon što je zajedno sa ostalim drugovima neuspješno pokušao pobjeći iz Kerestinca, gdje je bio utamničen. Imao je 48 godina. Zbog svojih je lijevih uvjerenja August Cesarac bio zatvaran još u Austro-Ugarskoj, pa i u Kraljevini Jugoslaviji, a sudjelovao je i u Španjolskom građanskom ratu, dakako protiv frankista. Biranim riječima o njemu i njegovim nepokolebljivim uvjerenjima pisali su i govorili velikani poput Miroslava Krleže, s kojim je blisko prijateljevao i 1919. pokrenuo časopis Plamen, te recimo Jure Kaštelan. August Cesarec pisao je pjesme, novele, romane, drame, putopise te studije, članke i polemike o socijalnim, političkim i povijesnim te književnim, psihološkim i drugim problemima. Prevodio je djela Maksima Gorkog, Viktora Igoa, Emila Zole, a među njegova najpoznatija djela ubrajaju se Sin domovine, malo prije spomenuta Careva kraljevina, Zlatni mladić, Bjegunci. U sklopu dvodnevnog događanja u Kicu, osim izložbe 9. i 10. svibnja, publiku očekuje 8 panela u sudjelovanje 20 gostiju, čime će se na dostojan način podsjetiti na lik i djelo čovjeka koji se, kao i mnogi antifašisti, od osnutka nove nam države jednostavno izgubio u bespućima novohrvatskih povijesnih zbiljnosti. Kulturni gosti ili gošće. A tko je bio August Cesarec, zašto ga je važno pamtiti i što će se sve događati na multimedijalnom događanju August Cesarec – Argumenti za revoluciju, doznaćemo od našeg današnjeg kulturnog gosta, autora ovog projekta, našeg književnika, gospodina Nenada Rizvanovića. Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan, Radio Nacional. Pozdravljamo gospodina Nenada Rizvanovića, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, odmah na početku da možda razjasnimo što vam je bilo, odnosno zašto ste se odlučili organizirati multimedijalni događaj baš o Augustu Cesarcu. A vidite, August Cesarec je naš zapravo jedini pravi buntovnik, revolucionar koji smo mi imali među pisima. Dakle, on je čovjek koji je među hrvatskim pisima ide, koji je bio toliko nepokolebljiv, toliko je odan svojim idealima da to nije bilo nikakve cijene koju bi on mogao platiti. Ono što ste vi ispričali, on je bio zaista i u Španjolskom građanskom ratu i najveći intelektualac između u Hrvatskoj i u Jugoslaviji uopće u to vrijeme, ali on je bio u Rusiji dva puta, bio sudionik prvog kongresa sovjetskih pisaca, bio je da dva kongresa kominterne. On je dakle bio jedna ličnost koja je bila svugdje. On je uvijek bio prisutan gdje je trebalo potpaliti neku vatru, gdje je trebalo izvršiti revoluciju, gdje je trebalo unijeti neki nemir. Privatno on je bio vrlo blag i čovjek koji je bio razgovor tolerancije. On je smirivao recimo sukob na ljevici, ali u tekstu, u svom angažmanu, on je bio zaista jedna vrsta nepokolebljivog čovjeka. I on je sam znao da zbog svojih stavova
i za, zbog svog onoga što piše da će padati veliku cijenu i danas ga čak ljudi razmišljaju o njemu kao neko vrste komunističkog mučenika. Mm-hmm. Niko nije bio zapravo toliko hrabar i toliko nepotkupljiv kao Auguste Sarac. I danas već 30 godina se to pomalo zaboravilo. Ne pomalo, nego on je postao neko ko nema ni svoju biografiju, on je postao neka osoba. Naziv ulice, evo, to da, je da, neki da, trag on, koji ostaje. Ulice, kulturni centar na periferiji, on je zgodno ime za gradske knjižnice, postoji ova lijepa ulica u Zagrebu, ali ljudi danas ne znaju ko je on, današnja mladež slavi, ne znam Che Guevara ili ne znam koga, a ne znam da postoji, da, ili je to postalo, ne znam, izgubilo se u našoj, ne znam, ovoj stvarnosti, koliko je taj čovjek bio hrabar i koliko je bio spreman ginuti za svoje ideale. Što se na kraju i dogodilo zapravo. Pa gledajte, on nije slučajna žrtva ustaškog terora, on je jako dobro poznavao dakle, pravašku ideologiju, on je mislio da, kada interpretacija, desna interpretacija Kvaternika i Starčevića je pogrešna, on je u Eugenu Kvaterniku vidio jednu vrsta protomarksističkog ekonomskog mislioca i ta vrsta njegovog angažmana, njegove silne intelektualne akcije, on je dobro poznavao psihoanalizu, on je dobro poznavao povijest, marksizam, dakle, on je zaista smetao, smetao je naravno nacionalistima, ali smetao je već Austro-Ugarskoj. Austro-Ugarska mu je uzela 6 godina života. Pa kraljevina Jugoslavija, pa da, svi su ga zapravo hapsili. Je, on je bio takav tip koji naprosto je bio buntovnik. A nije se dao sedlati, imao je svoje mišljenje i jasno točno, ga je da, izražavao. Točno, da, i on je stajao kao rijetko ko, možda kao niko u hrvatskoj književnosti, on je stajao iza onoga što misli i što piše. I to je dakle, jedna jedinstvena pozicija u hrvatskoj književnosti. Mislim, zaista bismo mogli reći niko kao Auguste Sarac. Da. Evo, prema vašem mišljenju, kako je zapravo, zašto se dogodilo da takvi ljudi kao što je Cesarec u posljednjih 30 godina potpuno nestanu iz te kolektivne novohrvatske povijesti? Pa, gledajte, ako ćemo biti pošteni, ni u Jugoslaviji on nije imao, ni Jugoslavija, ni stari režim nije znao što bi s njim. Već Vladimir Gerić 80. piše da je Cesarac zapostavljen i da se slabo piše o njemu. To pomalo je sad, recimo, neobično, jer s druge strane imamo jednu veličanstvenu knjigu koju je napisala gospođa Zorica Stipidić, Argumenti o revoluciji, koja je knjiga koja je zaista može stajati u najbolje znanstvene knjige u Hrvatskoj ikad. Dakle, koja je nije samo biografija politička Auguste Sarca, već možda je najbolja knjiga u Hrvatskoj ljevici do 1941. uopće. Dakle, postoji jedan debalans. Nije da se nije pisalo, imamo izvanredno priređenih 20 knjiga sabranih dijela, ali ni ondašnji režim, a pogotovo zadnje 30 godina, nisu znali što bi zapravo s takvim čovjekom. Teško ga je bilo napraviti neki režimski lik. To nisu ljudi za režime, jel? Niti za sisteme. On je bio zapravo pravi iskonski buntovnik. Ali moram reći buntovnik u tekstu, buntovnik u publicistiku i književnosti sam, i on bio vrlo mirna, vrlo jedan prijatan čovjek, svi su ga zapravo strašno voljeli i on je bio čovjek razgovora i ta vrsta osobe koja nije sklona ekscesima, koja nije sklona nekom ne znam, nekoj svađi, nekom konfliktu, je zapravo od njega pretvorila ovo što je. Od njega se nije moglo napraviti neki mit, a moram reći da je on očito, ako izuzmemo recimo Zoricu Stipetić ili Aleksandra Fakera ili Ivu Fagaša, oko neke naše znanstvenike, da je on zapravo, nažalost, slabo pročitan i slabo čitan pisac. Da, osim onih nekih lektirnih stvari koje je pitanje koliko smo ih čitali u vrijeme kad smo ih morali čitati kao i uvijek sa lektirama, to je obično bio sin domovine ili ovako nešto, jasno, pitanje jasno. Šta je pročitano od toga. No, nikad nije kasno vratiti se što se tiče te bibliografije, tu smo do
dosta jaki kad je Cesarec u pitanju. Izašlo je i sabranih dijela i tako, dakle taj dio ne možemo prigovoriti. Ali moram reći da dakle, jedan od poticaja moj je da sam primijetio da među mlađim znanstvenicima postoji vrlo aktivna čitateljska praksa i da se mlađi znanstvenici puno bave različitim aspektima života, da on zapravo u tom krugu nije uopće zaboravljen i nečitan. I to je nešto što ja mislim da je treba pokazati javnosti. Imamo zaista pregršt izvanrednih tema i pregršt ljudi koji će vrlo zanimljive stvari govoriti o Cesarcu. Istina da to recimo nismo uspjeli napuniti ni 2/3 tema kojima se on bavio, recimo on je vrlo rano se počeo baviti i psihoanalizom, Adlerom i Freudom. O tome nažalost nemamo, imamo jednu temu koja se ovako će se okrzati oko toga. Dakle, nevjerojatan je dakle, silan i intelektualni angažman koji je bio Cesarčev. Što je on sve čitao, šta je napisao, čime se sve bavio od hrvatske povijesti do psihoanalize. Što ga je sve zanimalo, jel? Koji su mu sve interesi bili? Da, evo bili. Recimo, nešto što mislim, znanstvena javnost zna, on je godinu dana zaista redigirao, bavio se samo redigiranjem Marksovog kapitala, odnosno prijevodom Marksovog kapitala koji su predali Moše, Pijade i Čoković. Dakle, on je uređivao taj tekst jer je poznavao odlično njemački jezik, on je govorio i ruski, i francuski, i talijanski. Dakle, čitav jednu godinu je potrošen samo da bi redigirao Marksov kapital i tako dalje. On je, dakle, Cesarec je jedna, moram reći, neotkrivena tema, o njemu sve znam, gospođa Zorica Stipetić, čija knjiga je zaista potpuno genijalna i ta knjiga Argumenti za revoluciju njezina koja je izašla 82. Mi smo je tako nazvali i ovaj dakle, naš summit kao i omaž toj veličanstvenoj knjizi. Dakle, nadamo se da ćemo, mi ne trebamo previše znanstvenu javnost poticati da se bavi Cesarcem, ali nadam se da ćemo ovu opću javnost malo potaknuti da napravi svoju izvanrednu izložbu. Neki da se podsjete, a neki da nauče i otkriju ko je bio August Cesarac. E sad ajmo malo na sam taj program koji je isto tako vrlo zanimljiv. Dakle, u prvome danu, odnosno sutra, sve kreće sa otvorenjem izložbe Moj brat August, persona non grata, pa možda koja riječ, o kakvoj izložbi uopće riječ, to će biti izloženo. Da, izložbu smo napravili Feđa Gavrilović i ja. Dakle, riječ je o izložcima koje postoje, koje smo dobili u NSK-u i u arhivu. Dakle, riječ je o fotografijama, o dokumentima, o naslovnicima knjiga. Dakle, to je recimo jedna ovako opće pedagoška izložba da ljudi steknu neki prvi uvid što je taj čovjek sve napisao i o čime se sve bavio i kakav je život proveo. Dakle, imamo jedan blok dakle, dokumenta iz kojeg se vidi do koje mjere je on progonjen, jer on je u tom svom životu u Hrvatskoj zapravo kad god je živio u Hrvatskoj bio je pod policijskom paskom i bio je progonjen. On je naime stalno morao bježati iz Hrvatske, bježao je u Prag, u Beč, dva puta u Sovjetski savez, u Francusku i kasnije u Španjolsku i to je bježao samo zato da ne završi u zatvoru. Moram podsjetiti da je on završio u Sremskoj Mitrovici još u vremenu kad nije bio maturant, njega su poslali dakle, na trogodišnju robiju prije nego što je maturirao, dakle to je kao malo, to je... Da. 912. ovako nešto. Točno, da. I kao gimnazijalac kad se bude vidio ta njegova publikacija Đački štrajk, to vam je kao neka vrsta panka, bang butovića, što ne možete vjerovati da je neko je toliko nemiran i toliko je butovik kao što je to bio mladi Cesarec. I to je bio početak i mi smo kroz ovu jednu malu izložbu pokušali ilustrirati taj jedan zaista fascinantan život. Nakon otvorenja izložba će ostati otvorena do 24. svibnja, to treba reći za sve one koji neće moći eventualno sudjelovati u ovih 2-3 dana događanja Argumenti za revoluciju, dakle do 24. svibnja i onda ima jedan zgodan dio ovako izvedbene umjetnosti, dakle glumački, dramski dio, izvodit će se fragmenti iz njegove Careve kraljevine, a to će raditi studenti 3. godine Akademije dramskih umjetnosti pod mentorstvom Borne Baletića.
Da, dakle, to će biti jedan fragment, dakle, i ta carana krene zapravo o njegovim iskustvima upravo tog te đačke revolucije iz 912. I to je, dakle, carava kraljevina, naravno, metafora za Hrvatsku u Austro-Ugarskoj, i to je, i bit će upravo taj dio neke omladinske pobune. Mi želimo pokazati, dakle, u hrvatskoj književnosti mi nemamo sličnu varijantu, dakle, već takve omladinske pobune, bit će nekako vrlo dobrih tekstova, vrlo zanimljivih izlaganja o tom tima, a ovo je, dakle, ideja da se to na određen način scenski izvede, da se podsjeti na taj dio. To su, dakle, tekst, on je pisao baš o tom romanu, i mislimo da treba zapravo uopće stimulirati danas pogotovo tu vrstu jednog buntovništva u hrvatskoj književnosti, to jednog nepokolebljivog stava, jednog nepomirljivog. Ma što netko misli o tome, toga nam fali, malo smo se previše u gnjezda počeli svi gnjezditi, nema ovih između, in the middle, i tih Malcoma in the middle nam fale, kao što je bio Auguste Sarec. Ajmo se sad malo posvetiti Nenad ovim panelima, to bih svakako htjela da spomenemo. Naravno, ne možemo sad elaborirati baš svaki od njih, 8 je panela sa čak 20 gostiju, odnosno sudionika, ali me zanima kako ste slagali te teme na koje će se onda održati ti paneli i što biste vi eventualno evo izdvojili, iako zapravo kad se krene gledati preglede, ja ću uputiti sve na stranice kids.hr, jer je tu stvarno jako dobro sve elaborirano i kompletan raspored svih događanja koji kreću što se panela tiče u četvrtak u 11 sati ujutro. Dragan Markovina, on će održati prvi panel Izbrisan ili postoji li više uopće cesarec u društvenoj svijesti i živoj kulturi. Tu je zapravo jasno na neki način s čime se otvaraju ta serija panela, ali evo, što biste još izdvojili? Pa gledajte, sad ne bih sad zaista htio nikoga izdvajati. Barem tematski, evo, da u tom smislu usmjerimo. Zanimljivo je, dakle, fascinantno je čime se carac stigao se baviti u svom životu. Recimo, postoji jedan dio njegovog anarhističkog perioda koji je provučio Luka Pejić, mladi povjesničar iz Osijeka, pa će nam pokazati, dakle, koliko je, dakle, prije uopće tog komunističkog perioda, taj njegov vrlo, vrlo zanimljivi period anarhizma. I to nam je, ja ne znam da li se, mislim da se nijedan drugi hrvatski pisac uopće nije na taj način bavio anarhizmom. Recimo, s druge strane, imamo dvoje germanista koji će nam pokazati njegove kontakte sa germanističkim svijetom, ono koji je bio vrlo važan, pogotovo, dakle, rubno i ovo što sam govorio o psihoanalizi. Naravno, vrlo je zanimljiv i vrlo je važan ovaj dio njegove sovjetske epopeje. On je bio dva puta u Sovjetskom savezu, 24. i 35. do 37. nakon što ide u Španjolsku. Ostavio je 4 knjige putopisa o Sovjetskom savezu, i to će nam različiti ljudi od Žarka Pajića do Ivane Peruško, koja je rusistica, će nam ispričati način na koji je on pisao i odnos tih njegovih putopisa sa putopisima kao što su Krvoženi putopis ili Židov putopis ili sa Votorom Medvedom, o čemu će govoriti Žarko Pajić, što će biti posebno interesantno da se vidi kako i što je zapravo cesarac pisao. Nažalost, nemamo taj izvještaj o njegovom španjolskom periodu. Mislim, znamo koliko je dugo bio. On je, kao što sam već rekao, najveći intelektualac po području Hrvatske bivše Jugoslavije koji uopće bio u Španjolsko-Rađanskom ratu. O tome nemamo izvještaj, ali opet ćemo rubno to provući kroz neke druge panele. Nama je samo, meni je to već godinama nekako žao da cesarsko ima tako nevjerojatnu biografiju, tako nevjerojatno opus, je postao, dakle, nitko i ništa u Hrvatskoj, personalnog rata, kao što smo rekli, ili anonimni čovjek, a zapravo iza toga stoji fascinantna karijera, kao rijetko koje je hrvatsko pisao u 20. stoljeću. Pa to je, nažalost, zbog tih naših ideoloških podjela, svjetonazorskih i ostalih, i onda čim je netko lijevo, odmah ne paše udesno, i tako to, nažalost, se ti ljudi izgube onda, kao što sam rekla, u bespućima novohrvatske povijesne zbiljnosti i nestanu potpuno nepravedno,
ali evo, prečno, zato postoje ljudi kao vi i vaši kolegice i kolege suradnici s kojima sve ovo zajedno radite, pa nadam se da ovo nije posljednji događaj multimedijski. Da, ja se isto nadam. Da, jer ste i sami rekli da još niste stigli sve kroz ovo obraditi, dakle Cesarec je još puno više od ovoga što će se dva i pol dana o njemu govoriti, tako da veselimo se već nekoj budućnosti u tome smislu i vi ćete održati panel također i pod nazivom koji mi je jako zgodan, Šlagvort za kraj, jer mi se čini da on sažima, ne znam je li to Meša Selimović rekao o Cesarcu, osuđen na borbu i poštenje, ali to zapravo sažima sve ovo o čemu smo razgovarali, tko je zapravo August Cesarac bio. On je bio dakle osoba osuđena na borbu i poštenje, sam se osudio svojim dijelima i razmišljanjima u tom pozitivnom smislu. Pa eto, dobro, mislim, za njega. Da, da, ne, naravno, nije dobro završio, ali za nas koji cijenimo ideale, koji cijenimo mišljenje, pa makar se i ne slagali, jel tako, uvjetno rečeno sa njima, ali dakle jednu osobu od stava, od mišljenja, argumenata, u tom smislu je to pozitivna stvar, jel? Ali za njega kao osobu, nažalost, nije to sve skupo dobro završilo. Nenade, puno vam hvala na ovome javljanju. Želim puno sreće. Nadam se da će se sve odviti kako ste i zamislili, da će posjet biti jako dobar. Koliko vidim, besplatan je ulaz, može se pristupiti svim panelima i svim događanjima. Još ću jednom uputiti naše slušateljstvo na kids.hr da se pogledaju točnu satnicu i raspored svih događanja. No, ono što je najvažnije, sve sutra kreće u 19 sati otvorenjem ove izložbe August Cesarec, odnosno moj brat August, persona non grata. Puno hvala. Puno hvala i vama. Puno sreće, do slušanja. Hvala vam. Ženja. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej, ej. Mah, mah. Adio. Arrivederci. Auf Wiedersehen. Ćao. Kisi, kisi. Doviđenja. O multimedijalnom događaju August Cesarec, argumenti za revoluciju, koji počinje, čuli ste, sutra u 19 sati u Zagrebačkom kulturno-informativnom centru pre Radovićevoj, razgovarali smo s autorom projekta, našim književnikom Nenadom Rizvanovićem. Bili su to fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskričavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće.